Sjene duše. Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. U plamenu svijeća odsjaj daljine. Noćas sa mnom priča tišina, a misli lete do nebeskih visina. Ne vidim zvijezde od kapljica kiše, ali osjećam da tvoja duša uz moju diše. Na zidu plešu dvije sjene, kao dva živa plamena zapletene, trepere i prepliću se, jedna u drugoj se gube, to se naše duše umjesto nas ljube. Svijeće se tope od vreline, kao životi pod teretom sudbine. Poslije svijeća ostaju voštane suze, a poslije nas ostaju samo sjene i u nečijem srcu drage uspomene. Stihovi su napisani 31. oktobra 2015. godine u Vancouveru, Kanada.